Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker pred europskim parlamentarcima u Strasbourgu jučer je održao govor o stanju Europske unije. O tome ćemo razgovarati s voditeljem predstavništva Europske komisije, gospodinom Brankom Baričevićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Zadovoljni ste? Jesam. Zadovoljan sam i drago mi je da vidim da su mnogi zadovoljni govorom predsjednika Junckera. Da, nastavit ćemo razgovarati, no prije razgovora pogledajmo dakle, najvažnije naglaske iz jučerašnjeg govora. Nadam se da će se 30. ožujka 2019. Europljani probuditi u Uniji u kojoj svi podupiremo naše vrijednosti, gdje sve članice čvrsto poštuju vladavinu prava, gdje će punopravno članstvo u eurozoni, bankarskoj uniji i šengenskom prostoru postati norma za svaku državu članicu. Trebali bismo Hrvatskoj omogućiti puno članstvo u Schengenu čim ispuni sve kriterije. Želimo li da euro više ujedinjuje naš kontinent nego da ga razdvaja, trebao bi biti više od valute odabrane skupine država. Euro treba biti jedinstvena valuta Europske unije u cjelini. Cjelokupni financijski oporavak Europe uvjerava me da vjetar opet puše u naša jedra. Mogućnosti su pred nama, ali neće tu biti zauvijek. Iskoristimo trenutak. U Europskoj uniji vladavina zakona nije stvar izbora, ona je dužnost. Naša unija nije država, ali njome svejedno upravlja zakon. U budućnosti će Europska unija imati više od 27 članica. One koje pristupaju morat će u pregovorima poštovati vladavinu zakona, pravdu i temeljne vrijednosti. Stoga članstvo Turske u dogledno vrijeme ne dolazi u obzir. 29. ožujka 2019. Ujedinjeno Kraljevstvo će napustiti Europsku uniju. Biće to tužno i tragično. Mi ćemo zbog toga uvijek žaliti, a vi ćete zažaliti vrlo brzo. No moramo poštovati odluku britanskog naroda. Idemo dalje, jer Brexit nije sve. Brexit nije budućnost Europe. Gospodine Baričević, ponovno optimizam u barem Europskoj komisiji nakon Brexita, ali čini se i dašak optimizma što se tiče Hrvatske u toj velikoj europskoj obitelji. Juncker je bio optimističan, rekao je da se Europa oporavlja, da ima vjetar u jedrima. Na čemu temelji te tvrdnje? Da, kad kažete optimizam u komisiji stvarno vjerujem da je baziran na onome što se događa na cijelom našem kontinentu, odnosno u Uniji. To je da se promijenila nekako atmosfera gledano prije godinu dana, ako usporedimo prošlu godinu i prošli govor predsjednika. S ovim vidimo da je ovaj puno, rekao bih, u pozitivnijem tonu, ali nadahnuti, što je on rekao, čak i velikim dijelom i osobni njegov doživljaj i onoga što smo napravili i što trebamo napraviti u sljedećem godinu i pol, jer toliko je još ova komisija će biti dakle do tamo početka 19. Pozitivan moment je prvenstveno u recimo ono što doživljavaju građani. Dakle, gospodarski rast je svuda prisutan, nezaposlenost je svuda u padu, 8 milijuna novih radnih mjesta je otvoreno u EU u zadnjih 2,5 godine. Danas u Europi radi gotovo 235 milijuna ljudi, što nikada u povijesti Europe toliko ljudi nije bilo zaposleno. Rast je veći nego u Sjedinjenim Državama već 2 godine. Sada u svim zemljama članicama postoji gospodarski rast koji je zamjetan i osjetan. Tako to su elementi koji pokazuju da građani Europe vjeruju da naš projekt, europski projekt, nosi jednu pozitivnu poruku, a i ono što se dogodilo u proljetu, bili su izbori u nekoliko europskih zemalja, pobijedili su čelnici koji su, možemo reći, ovako ponosno držali europsku zastavu u svojoj ruci, za razliku od onoga što smo imali prošle godine u Britaniji. Ono što je za građane Hrvatske vrlo bitno, za našu državu, to je i najava ulaska u Schengen, a to je nekako cijelo ovo vrijeme nekako nam visilo kao mač za vratom, hoće li uopće doći do toga u kom vremenskom razdoblju, jesmo li spremni za to? Da, naravno, Hrvatska kada je ušla u Europsku uniju, već je tadašnji premijer rekao da je to početak, da imamo i dalje ambicije i najavljena je i službeno zatražen ulazak u šengenski prostor. Na neki način, evo i predsjednik Juncker jučer rekao, ja isto dijelim to mišljenje, Europa nije nekako kompletna dok se svi skupa ne skupimo u svim tim našim mogućim varijantama. Dakle, on je spomenuo ne samo Schengen, spomenuo je isto tako i euro, kao nešto što vidi normalno da sve ostale zemlje članice koje još nisu rade i da idu prema tome. Tako i Schengen. Hrvatska je kandidirala sebe za Schengen. U tijeku je evaluacija, kako mi to kažemo, procjena koja ima svoju jednu, rekao bih, tehničku stranu.
Morate znati također da Hrvatska je korisnik takozvanog šengenskog fonda koji komisija dodjeljuje zemljama koje nastoje ući, jer je to i u prvom redu jedan tehnički zahtjevni posao. Hrvatska ima granicu dužu od 1000 km koju trebamo opremiti tehnikom, ali isto tako i obučiti ljude da mogu s tom tehnikom upravljati, a isto tako uvezati se u cijeli sustav koji je jako kompliciran, jer znate da je u Europi pola milijarde ljudi, dakle tih pola milijarde ljudi nalazi se svi u jednom našem, to zovemo ovaj šengenski sustav, gdje sada i Hrvatska ulazi u njega, mora ga i puniti i koristiti. Jasno. Napomenuto je kako Europa uvijek mora štititi svoje strateške interese. Prije svega tu mislimo vjerojatno na interes sigurnosti i granica, dovežemo se na Schengen, ali vjerojatno štititi i euro. Da, da. Euro isto tako. Bili smo svjedoci prije nekoliko godina, je to bio kraj svijeta, gotovo euro nestaje, propada, raspada se. Imaćemo dva eura. Dva eura, nekoliko eura. Svi ti skeptičari, euroskeptičari su sada, malo moram reći, drago mi je utihnuli, obzirom da stvarno euro je postao i jača zadnjih nekoliko ovih mjeseci. To je stvarno sada prava druga najmoćnija valuta na svijetu. I činjenica je da dogod ga cijeli naš prostor ne obuhvatimo eurom, isto nismo na neki način kompletni. Ali ja bih jednu drugu stvar rekao. Glavna misao vodilja koju je predsjednik rekao na početku svog govora, to je dakle, da želimo Europu koja štiti, koja osnažuje i koja brani. Dakle, kad kažemo štiti i brani, ne mislimo samo na fizičke ugroze, mislimo na onaj dio i radnog prava i svakog građanina. Trebamo zaštititi po različitim kriterijima. Jasno, jednakost je posebno istaknuta. Evo, prije vas smo razgovarali sa našim EU zastupnicama u Strasburu. Posebno ovo sa hranom je također nekakva potpora i našim proizvođačima. Ali ovdje kada je riječ o jednakosti svih zemalja, to je ona poruka da se da neće biti Europske unije u dvije brzine, da neće biti sjevera i juga. Da, točno, jer opet onaj drugi dio, u sredini govora imate isto tri stvari koje je naglasio predsjednik. Najvažnije vrijednosti, to su bile sloboda, dakle jednakost i vladavina prava. Kad kažemo pod slobodom, to nam je jasno da sloboda isto je izborena, više manje, evo i Hrvatska je izborila svoju slobodu i sustav u kome sada živimo. Smatramo da su to zrele sustave i zrele demokracije. Ali kad govorimo o jednakosti, ona je stvarno više složna u Europi. Od jednakosti država da budu jednake, da zajedno odlučuju pod jednakim uvjetima, do jednakosti građana koji imaju pravo da budu jednaki potrošači, da koriste iste proizvode, a ne da imamo ovakove i onakve, do jednako isto tako radnika, da budu jednako zaštićeni na cijelom prostoru Europske unije, jer još uvijek socijalni segment unutar Europske unije nije izjednačen i nismo ga uspjeli napraviti. Nadamo se, evo, u studenom će biti veliki summit socijalni u Göteborgu koji organizira komisija i švedska vlada, i vjerujem da ćemo tu doći do toga. Dolazimo do onog ključnog aktualnog pitanja koje je nezaobilazno i danas će o tome biti riječi i na Markovu trgu. Kao što znate, premijer Plenković pozvao šefove parlamentarnih stranaka, treba zauzeti jasan stav u odnosu sa Slovenijom. Činjenica jeste, Hrvatska je pod pritiskom susjeda, blokada prema OECD-u od strane Slovenije i Mađarske. Činilo se u početku da je Brisel jasno stao na stranu Ljubljane. Je li to tako? I čini mi se da je jučer prvi čovjek Europske komisije rekao da se nikako ne slaže sa bilo kakvim blokadama i nasilnim rješavanjem graničnih otvorenih pitanja. Dobro, što ste sami rekli, evo, predsjednik je jučer dao ekskluzivnu izjavu za vašu televiziju. I mislim da ja tu stvarno ne mogu ništa naravno dodati, odnosno mogu samo prokomentirati ono što je rekao predsjednik komisije Juncker, a to je dakle da smatramo da sigurno s time Europska unija kao cjelina nije dobila, naše jedinstvo nije ojačano s time da dvije članice imaju međusobno jedan problem koji ne možemo još doći nekako do rješenja, ali je činjenica isto tako da smatramo dakle da dogovori, bilateralno rješenje je definitivno najbolje i najstalnije. A govorio je predsjednik i u svom govoru da su kompromisi dio političkog demokratskog života i da se moramo naučiti da su kompromisi nisu porazi, nego mogu biti i pobjede. Jasno, ako ćemo zaključiti ovaj razgovor, svakako ga treba zaključiti i sa porukom mogućim novim članicama Europske unije.
To se prije svega odnosi na regiju. Hrvatska je uvijek stajala i nudila pomoć i nudi pomoć Bosni i Hercegovini za ulazak u Europsku uniju, nezaobilazno pitanje i status Srbije prema Europskoj uniji. Da, sjećate se kad je počela komisija, jedan od svojih prvih nastupa, predsjednik je tada rekao da u ovoj komisiji neće biti proširenja, što su neki htjeli protumačiti kako je on protiv proširenja. Međutim, to je bila čisto jednostavno logika i matematika. Ako pogledate brojke i kako procesi idu, jasno je bilo da do 19. godine neće biti moguće završiti nijedne pregovore, tako slijedom toga nitko neće moći ući. I zato je u ovom svom govoru sada naglasio, dakle u ovom mandatu nije bilo proširenja, ali se je radilo. Ali takve procese nastavlja i radi i ne isključuje se mogućnost... Po jasnim kriterijima, poštivanje prava. Tako je, da u sljedećoj komisiji postoji mogućnost, ali treba stvoriti uvjete, a oni koji su kandidati, naravno, moraju ispuniti ono što znamo da je norma za ulazak. Dakle, europska obitelj, građani Europe, građani Hrvatske mogu biti zadovoljni sa ovim izvješćem. Možda smo i dobili nekakve smjernice za u budućnosti. To su, ja vjerujem, vjerojatno bilo je tu puno drugih stvari, moram priznati, koje su jako bitne, koje će biti interesantno vidjeti poziciju svih članica. A to su, imamo, dakle, najavio je potrebu za stvaranje ministra, europskog ministra financija i gospodarstva, objedinjavanja funkcije predsjednika vijeća i predsjednika komisije, koje su dijelo možda građanima malo zvuče daleko, ali siguran sam da mogu puno pomoći da postane jednostavnije i vidljivije funkcioniranje. Druga stvar, isto tako, europski izbori. Rekao je da podržava i transnacionalne liste za izbore, što mnogima neće biti drago, ali mnogi građani se osjećaju dovoljno građanima Europe da bi htjeli glasovati za nekog drugog Evropljana koji ih predstavlja. Tako ima puno tu izazova koje vjerujem da ćemo u sljedećim tjednima i mjesecima još čuti. Da, gospodine Barišoviću, činjenica jeste i možda je to najveća pobjeda Europske unije, da su se te EU teme nekako nametnule u odnosu na neke nacionalne ili lokalne teme. A to se možda nama iz ovog rakursa i pozicije Hrvatske prije nekoliko godina činilo gotovo nezamislivim. Da, mi smo nekako još uvijek novi, ali ja vjerujem, evo i drago mi je, i vlada Hrvatska se isto pozitivno očitovala o govoru predsjednika kao i neki drugi ovdje. Čuli smo ovdje članove Europskog parlamenta i članove Hrvatskog parlamenta. Jučer sam čuo, drago mi je da te teme postaju važne i relevantne i da svi skupa shvaćamo da je Unija stvarno Unija svih građana. Dakle, da još uvijek govorimo da se stvari događaju negdje tamo i da mi nešto sa EU radimo i ne razumijemo da smo mi EU i da mi i da ti zakoni izravno utječu na nas. I to su naši zakoni, da. I da radimo ih za sebe, za nikoga drugoga. Gospodine Barišević, hvala na gostovanje u emisiji Studija 4. Hvala vama.